John Bevere. Umnožavanje. Umnoži potencijal koji ti je Bog dao. 15. poglavlje. Pomazani. A Bog je onaj koji nas zajedno s vama utvrđuje za Krista. On nas i pomaza. 2 Korinčanima 1:21. Na nedavnom danu zahvalnosti naša je obitelj sjedila za stolom. Lisa je napravila pravu gozbu. Svi smo uživali u jelu i u društvu. Pomislio sam da bih kao otac trebao reći nešto obitelji i članovima tima koji su također bili prisutni. Nakon molitve, ova mi je riječ došla u srce. Ljudi, imam 60 godina i osjećam se iz više razloga da bih kao otac trebao podijeliti s vama nešto mudro. Da me pitate što smo Lisa i ja najvažnije napravili u našem hodu sa Bogom posljednjih 40 godina, rekao bih vam ovo. Ostali smo dosljedni. Imali smo puno prilika da odustanemo. Mogli smo ugroziti istinu zbog osobnog dobitka, samopromocije ili izbjegavanja teškoća koje smo proživljavali. Ali odlučili smo učiniti istinu svojim sidrom držeći se za nju koliko god nam bilo teško. Job je u svojoj nevolji rekao nešto jako mudro. Za mene je utjeha ovo. Unatoč mukama nisam se protivio riječima svetoga. Job 6.10. A kad sam griješio, a puno puta sam griješio, brzo bih se pokajao i tražio oprost i od Boga i od čovjeka. Sad vidim koliko sam blagoslova primio zbog ustrajanja u poslušnosti istini. Bog je vrlo milostiv. Pomazanje. Veliki blagoslov koji dolazi zbog ustrajnog podlaganja istini je pomazanje. Da bismo to razumjeli, pogledajmo prema svom cilju, danu kada će Bog Otac okruniti Isusa za kralja neba i zemlje. Ti ljubiš pravednost, a mrziš bezakonje. Stoga Bog, Bog tvoj, tebe pomaza uljem radosti kao nikog od tvojih drugova. Hebrejima 1:9. Obratite pažnju na riječ stoga, jer je ključna za razumijevanje glavne istine. Isus je čvrsto stajao u tim dvijema stvarima i to mu je donijelo veliku korist, a njegov bi primjer mi trebali slijediti. Isus je ljubio pravednost. To je grčka riječ dikaiosune koja znači slaganje sa zahtjevima višeg autoriteta. U isto vrijeme mrzio je bezakonje. Puno kršćana će reći da ne vole bezakonje, ali to nije Isusovo srce. On ga je mrzio. Grčka riječ je anomija što znači neposlušnost Božijem autoritetu. Mrzio je sve što ima veze sa nepodlaganjem Božijem autoritetu. Točka. Isusova odlučna poslušnost bez obzira na nevolje bila je razlog pomazanja u njegovom životu koje je bilo silnije nego kod ikojeg od njegovih drugova. Zašto knjigu o umnožavanju završavam govoreći o pomazanju? Odgovor je jednostavan, ali i jako važan. Pomazanje je gorivo sposobnostima koje smo primili od Boga, a pomoću kojih umnožavamo za vječnost. Gledajte na to kao na pojačavače onoga za šta ste nadareni. Daću vam dva kratka primjera. Slušao sam pjevače s predivnim glasovima, ali slušao sam i one sa manje predivnim glasovima koji su duboko dirnuli moje srce, što je donijelo konkretnu promjenu. Razlika je bila u pomazanju. Također sam slušao propovjednike koji su prenosili duboke poruke, a bilo je i onih koji su ne tako spretno iznosili poruku koja me duboko dotaknula na razini srca, što je donijelo promjenu u mom ponašanju. Razlika je bila u pomazanju. Isto je sa svakim Božijim slugom, bez obzira na njegov poziv, bila to politika, poslovni svijet, umjetnost, obrazovanje i tako dalje. Kralj David kaže, rog, a to je sinonim za veliku snagu i veličanstvenu lepotu, rog si mi dao, ko u bivola, pomazao me uljem svježim.
Psalam 92:10. Njegove riječi otkrivaju toliko toga. Ako pogledamo neke od vodećih komentara ovoga stiha, svi se slažu da naglasak nije na bivolu, nego na činjenici da ga je Bog učinio vrlo snažnim. Pomazanje donosi radost. Bog to zove uljem radosti, što je prema Svetom pismu naša snaga. Vidi Nehemiju 8:10. Psalmist u biti kaže da nam pomazanje daje snagu. Potiče i osnažuje darove u našem životu da bismo mogli donijeti rod koji će ostati za vječnost. Vjerujem da je to jedan od neizrečenih aspekata priče o talentima koji potpuno može promijeniti priču. Dvojica slugu koji su umnožavali imali su na sebi pomazanje. Kažem neizrečenih jer se ta istina može izvući iz gore navedenih stihova. Da bi mogli umnožavati, trebaju biti poslušni, mrziti neposlušnost svome gospodaru, privlačeći tako pomazanje koje izgrađuje njihove drugove. David spominje svježe ulje. Pomazanje nije nešto što nam se dogodi jedanput, nego je blagoslov koji dolazi na sve one koji neprestano hodaju u podložnosti Bogu. Ne možemo ga primiti i onda uzeti zdravo za gotovo jer ga sad imamo. Samson je imao pomazanje, ali nije ga održavao svježim, bio je neposlušan, nije mrzio bezakonje. Nekoliko puta se izvukao, ali na kraju mu je grijeh došao glave. U Svetom pismu čitamo: tako on poče slabiti i ostavi ga snaga. Kad Dalila povika: Samson, eto Filistejaca nate, on se probudi i pomisli: izvući ću se kao i uvijek i oslobodit ću se. Ali nije znao da se Jahve od njega okrenuo. Suci 16, stihovi 19 i 20. Samson nije znao da je izgubio pomazanje. Zato se David, nakon što je bio neposlušan u vezi sa Betšebom, strastveno molio: čisto srce stvori mi, Bože, i duh postojan obnovi u meni. Ne odbaci me od lica svoga i svoga svetog duha ne uzmi od mene. Vrati mi radost moga spasenja i učvrsti me da ti budem poslušan. Psalam 51, stihovi 12 do 14. Vapaj Davidova srca, njegova najveća molba bila je da mu Bog ne oduzme pomazanje, a znao je da to ovisi o postojanosti, to jest o životu poslušnosti Bogu. Pogledajmo dalje kome je dano pomazanje. Vratimo se Pavlovoj izjavi s početka ovog poglavlja. A Bog je onaj koji nas zajedno s vama utvrđuje za Hrista. On nas i pomaza. 2. Korinćanima 1:21. Riječ pomazanje u grčkom jeziku krio tumači se kao dodijeliti nekome zadatak što podrazumijeva nadnaravna odobravanja, blagoslov i obdarenost, pomazati, dodijeliti, odrediti. Neke riječi ne smijemo preskočiti. Riječ ohrabrenje definira se kao dopuštenje vlasti za provođenje neke aktivnosti. Jednostavno rečeno, pomazanje je božanska dozvola za djelovanje. Duh gospodnji na meni je jer me pomazao da, čitamo u Luki 4:18. Pomazanje je bilo Božja dozvola Isusu da nešto učini. Na isti način Pavao kaže: Bog je Isusa iz Nazareta pomazao svetim duhom i snagom. Djela 10:38. Opet se radi o pomazanju za neko djelo. Druga važna komponenta riječi krio su riječi dodijeliti ili odrediti. U služenju Bogu uvijek postoji test razdoblje. Prije pomazanja uvijek ćemo biti testirani u poslušnosti. U priči o majku iz 9. poglavlja njegov test bio je kad ga je Bog tražio da donira zadnjih 200 dolara koje je imao. Lisin i moj test bio je u tome hoćemo li ostati vjerni božanstvu koji uputi da pišemo, čak i kad nijedan izdavač nije bio zainteresiran za naše prve dvije knjige, a i interes publike je bio slab. Isus više nego jedanput kaže: mnogi su zvani, ali malo je odabranih. Matej 20:16,
i 22.14. Vjerujem da se riječ mnogi odnose na sve koji pripadaju Bogu. Svi mi imamo božanski poziv. Međutim, riječ odabrani znači određeni i prema Isusu takvih je, nažalost, jako malo. Zašto? Zato što se mora proći proces odobrenja. Pažljivo čujte sljedeće reči. Pozdravite apela prokušanog i odobrenog u Kristu. Rimljanima 16.10. Apel je bio prokušan kao i svi koji žele ući u svoju sudbinu. Očito je prošao test, pa je bio izabran ili odobren. Iz onoga što znamo o principima Svetoga pisma, možemo reći da je apel imao pomazanje jer se u njegovim darovima vidio Božji dodir. Toliko je mnogo onih koji prerano sami sebe postave na poziciju za koju su pozvani, ali ne bi trebali težiti tome da sami sebe odobravaju, nego da ih Bog odobri. Ta nije prokušan ko sam sebe preporučuje, nego koga preporučuje Gospodin. 2. Korinćanima 10.18. Vratimo se na ručak za dan zahvalnosti. Htio sam da moja obitelj i moj tim znaju da je ustrajna poslušnost, to jest ljubav prema predanosti i mržnja bezakonju, ključna za ispunjavanje naše sudbine jer nam otvara vrata za pomazanje. Gledajući unazad, Lisa i ja smo bili poslušni Bogu u jako teškim razdobljima. Često se poslušnost činila kontraproduktivnom, čak i štetnom za naš rast, dobrobit, popularnost i mnoge ostale osobine korisnih koje smo se, kako se činilo, trebali odreći. Ali ono što se kratkoročno činilo štetnim, zapravo nam je otvorilo vrata za ostvarenje naše sudbine. Vaš poziv. I vi ste pozvani kao i bilo tko drugi, uključujući vaše najveće heroje vere. Moguće je da se vaš poziv ne odnosi na crkveni svijet, jer je mali broj onih koji su pozvani u to područje. Privilegirani ste da napredujete i ističete se u onom polju života u koji ste poslani. Naprimjer, Daniel se razlikovao od svih drugih u službi babilonskog kralja. Vidi Daniel 6.3. Josip se razlikovao od svih drugih u Egiptu. Vidi Postanak 41.39. Feba se isticala kao službenica Božija u Kenhereji. Vidi Rimljanima 16.1. Ni vaš poziv nije ništa drugačiji. Vaši su darovi jedinstveni. Bog je u vas stavio sposobnosti potrebne za ispunjavanje vašeg zadatka. Pogledajte što Sveto pismo kaže o Beselelu i njegovim radnicima. Stoga neka Beselel i svi vještaci koje je Jahve obdario vještinom i sposobnošću da vješto izvode sve poslove oko podizanja svetilišta, obave sve kako je Jahve naredio. Izlazak 36.1. Ti ljudi nisu imali vještinu poput Mojsija ili Arona i njegovih sinova da govore Božju riječ i služe ljudima, ali su bili vješti s rukama u poslovima oko podizanja svetilišta. I vi ste obdareni da izgrađujete Božje svetilište vještinama koje vam je Bog dao. Ali to svetilište nije sačinjeno od zlata, srebra, bronce, dragoga kamenja, kože, finog platna, bagremova, drva ili bilo kojeg drugog materijala korišćenog u izgradnji svetilišta iz Starog Zavjeta ili Jeruzalemskog hrama. Božje svetilište sačinjeno je od živog kamenja, ljudskih bića, izgrađenih da budu Božje prebivalište. Vidi 1. Petrovu 2.5 i Efežanima 2.20-22. Obdareni ste da izgrađujete ljude za Božju slavu. Obdareni ste da umnožavate. Upravitelji smo darova koje nam Bog daje, a njegova želja je da mu vratimo umnoženi plod nastao iz naših darova. Da bismo mogli umnožavati, trebamo tražiti nebeske strategije. Pastori i vođe nam mogu prenijeti principe, ali te jedinstvene nebeske strategije su osobne. Ne možete ih naučiti iz knjiga niti u učionici.
Mi koji vodimo možemo vas jedino ohrabriti da tražite Boga i slušate njegov glas. Budite mu poslušni čak i u naizgled nebitnim stvarima. Uglavnom se umnožavanje dogodi iz nečega što se čini potpuno nebitno. Sjetite se, upravo je gorušičino zrno, manje od sveg drugog sjemenja, postalo najviše stablo. Umnožavajte ulaganjem. Taj princip ima mnogo oblika, ali kada ga primijenimo, imat ćemo žetvu blagoslova. Ako sjeme ostane neposijano, dakle neuloženo, ostat će samo, ali ako ga uložimo, proizvest će mnogi rod. Doći ćete do toga da žetvu možete ili gomilati ili je ponovo uložiti. Nikada nemojte prestati ulagati. To je ključ iduće razine vaše učinkovitosti. Vaš katalizator je služenje. Ako je vaš motiv bilo što drugo osim služenja, na kraju ćete završiti na mjestu na koje niste htjeli doći. Možda ćete u tuđim očima i biti uspješni, ali nećete više imati strasti u sebi. Vaša će svjetiljka jenjavati dok se na kraju ne ugasi. Ali zapamtite, on neće ugasiti svjetiljku koja tinja. Stalno će privlačiti vašu pažnju ne bi li ponovo zapalio vatru. Vidi Izaija 42, stih 3. Što god radili, u svemu služite, ljubite bez licemerja i izdržite svaku teškoću s kojom se suočite. Čeznite za pomazanjem. To je ono što vas pokreće i zbog čega vaša djela ostaju za vječnost. Narast će vam snaga i isticat ćete se u svom pozivu. Bit ćete drugačiji od svijeta, čak i od ljudi u crkvi koji darove koje im je Bog dao koriste za sebe ili za svjetovne ciljeve. Morate imati vjeru. To je jedini način da umnožite potencijal koji vam je Bog dao. Bez vjere nemoguće je ugoditi Bogu, čitamo u Hebrejima 11.6. Da bi vaša vjera rasla, morate čuti Božju riječ. Rečeno nam je, vjera dolazi od slušanja, slušanja Božje riječi, Rimljanima 10.17. Slušanje pa opet slušanje dovodi do toga da se Božja riječ ukorijeni u našem srcu. Zato je mudro stalno iznova čitati Bibliju. Ali nemojte je samo čitati. Odložite je i razmislite o tome kako se te istine odnose na vas, a onda postupajte po njima. Usadite Božju riječ, prenesenu u Bibliji, u svoj duh kroz čitanje, razmišljanje i molitvu, dok ne budete uvjereni da ste pozvani umnožavati bez obzira na to kako život oko vas izgleda. To unutarnje uvjerenje da trebate umnožavati mora s vremenom postati veće od izvanjskih okolnosti. I na kraju zapamtite, Bog je za vas. On kaže, znam planove koje imam za tebe, kaže Gospodin, planove mira. Jeremija 28, 11. U Božjoj riječi čitamo, ako je Bog za nas, tko će biti protiv nas? Ta on ni svoga sina nije poštedio, nego ga je za sve nas predao. Kako nam s njim neće sve drugo dati? Rimljanima 8, 31 i 32. Slušajte te riječi, a ne obeshrabrujuće izjave koje dolaze od Boga ovoga svijeta, glavnog optužitelja koji vas samo želi obeshrabriti. Vaš stvoritelj vam je tata i želi da uspijete i radite ono za šta vas je pozvao. Kao otac u vjeri, koji je sada napunio 60 godina, i ja sam za vas. Navijam da odete dalje od mene i mojih kolega. Služimo istome kralju, stanovnici smo istog kraljevstva i članovi istoga kućanstva, imamo jednu vjeru, jedan zadatak, da izgradimo Božju kuću u kojoj će prebivati cijelu vječnost. Djelujmo zajedno, postanimo jedno i zadržimo jedinstvo, da bismo vidjeli kako njegova slava ponovo ispunja mjesto na kojem boravi. Nema drugog rješenja za probleme ovoga sveta. Ja vas volim, ali što je još važnije, Bog Otac,
Sin, Isus, Krist i Duh Sveti vas duboko vole, a njihova ljubav za vas je vječna. Onomu koji vas može očuvati od toga da se poskliznete ili posrnete ili padnete i besprijekorne vas postaviti pred svoju slavu u klicanju, jedinome Bogu, Spasitelju našem po Isusu Kristu, Gospodinu našem, slava, veličanstvo, vlast i moć i prije svakog vijeka i sada i u sve vijeke. Amin. Juda 1, stihovi 24 i 25.